Znači, danas ćemo se baviti kombinatorikom, rješavat ćemo zadatke iz kombinatorike. Prvi dio, osnovni dio zadataka iz kombinatorike. Ako nema nikakvih pitanja, ja ću lagano početi rješavati zadatke iz kombinatorike. Da li imate nekakva iskustva, da li ste radili nešto kombinatorike? Dobro. Vidjet ćemo kod kombinatorike. Malo nezgodno da ne možemo reći strogo unaprijed kako će izgledati zadatak, nego se moramo znati snaći iz postojećeg zadanog zadatka i pri tome moramo primjenjivati široki spektar znanja. Moglo bi se reći da možete biti talentirani za kombinatoriku, ali nije. Treba vježbati, raditi, pa se može s vremenom i postići nešto. Ako vam je ovo prvi susret s kombinatorikom, preporučujem vam da se time ozbiljno pozabavite, jer to je nešto što stalno koristite. Ok, a ja ću krenuti sa prvim zadatkom. Prvi zadatak kaže koliko dijelitelja ima broj 360. Ono što je bitno za svaki zadatak koji je iz kombinatorike, ćemo napraviti na početku malu analizu i vas ću probati uključiti u smislu da li sada recimo neko bi možda znao kako bi došli do tog zadatka i vidjeti kako bi odredili koliko dijelite da ima broj 360. Da li imate neku ideju? Ok. Pustit ću pa ako neko nađe nešto neka napiše na Slack. A ja ću to pokazati, idemo probati kako. Znači, šta želim napraviti? Želim vidjeti s kojim brojevima mogu podijeliti 360 da dobijem neki drugi broj. U redu. I ono što mogu sada napraviti je mogu rastaviti taj broj na proste faktore. Zašto? Jer samo iz prostih faktora mogu dobiti neki broj s kojim mogu podijeliti taj moj broj. Znači 360 i naravno kada rastavljamo na proste faktore, to smo inače radili, radimo tako da počnemo da probamo dijeliti broj sa što manjim brojem koji naravno nije 1. Neko znači 360 on se može podijeliti sa 2. 360 podijeliti sa 2 je 180, to podijelimo sa 2, to je 90. Još uvijek možemo dijeliti sa 2, to je 45. 45 se više ne možemo dijeliti sa 2, ali idemo dalje, vidimo da li možemo dijeliti s nekim sljedećim prostim brojem. Da li možemo dijeliti sa 3? Možemo, 45 podijeljeno sa 3, to će biti 1 od 15. 15, da li možemo opet dijeliti sa 3? Možemo. I ostavimo 5, 5 je prosti broj, možemo dijeliti samo sa 5. I sada, tih 360 mi iz ove notacije možemo zapisati kao 2 na treću puta 3 na kvadrat puta 5 na četvrtu. I sada kada gledamo broj mogućih dijelitelja, šta možemo gledati? Znači mi kad bi 360 podijelili sa bilo kojim brojem odavdje, dobili bi dijelitelje. I to je to. Podijelimo sa 2 na kvadrat, dobit ćemo neki broj. Podijelimo sa 3 na prvu, dobit ćemo neki broj. Sa čime god odlučimo podijeliti, dobit ćemo neki broj. Možemo. Znači, 2 na, u ovom zapisu ovdje može biti na nultu, na prvu, na drugu i na treću. 3 da može biti na nultu, na prvu i na drugu. I 5 da može biti na nultu i na prvu. Šta znači? Koliko je 2 na nultu je 1. 2 na drugu je 2, 2 na prvu je 2, 2 na drugu je 4, 2 na treću je 8. 3 na nultu je 1, 3 na prvu je 3, 3 na kvadrat je 9. 5 na nultu je 1, 5 na prvu je 5. I sada vi vidite, mi 360 možemo dobiti kao 8 puta 5, 40 puta 9, 360. Ali dijelitelje možemo dobiti iz bilo koje od navedenih kombinacija. 1 puta 3 puta 5, to je 15, to je dijelitelj. Da li mi možete reći što mislite, koliko će onda biti dijelitelja? Da li imamo neki odgovor, neko mišljenje? Znači šta, dvojku možemo izabrati na 4 načina, trojku na 3 i
petično 2, imamo sve skupa 24 djelitelja. Broja 360. Ok. Pod pitanje koliko tih djelitelja je parno, koliko je neparno. Sada kada gledamo tome, djelitelja su parni ili neparni, moramo se prisjetiti sljedećega. Ako množimo dva parna broja, njih možemo zapisati kao 2n puta 2n, to je 4n na kvadrat, ovo će biti parni broj. Ako množimo parni i neparni, dobit ćemo ovo, to je isto parni broj. I ako množimo dva neparna broja, ovo kad pomnožimo, to je prvi plus drugi na kvadrat, to je prvi na kvadrat plus dva puta prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. I ovo tu je neparno. Znači neparni djelitelji su oni koji u sebi imaju dva neparna broja. Može biti i tri. I sada kada gledamo kako bi dobili neparni djelitelj odavde, ovdje mora biti jedan. I to je samo ta kombinacija. Kad god ušao parni broj u ovo, dobili bi parni broj. I sada nam preostaje da iskombiniramo ova dva kako god želimo. Znači, tri može ići u tri kombinacije moguće, pet u dvije kombinacije i sve skupno imamo šest neparnih djelitelja. Samim time parnih djelitelja imamo 18. Ok, idemo dalje. Vaša pitanja su, naravno, kad god hoćete, napišite mi na sve pitanje, pa ću se podružiti u govoru. Drugi zadatak kaže koliko ima n znamenkastih brojeva ako je n prirodan broj. Što znači n znamenkasti? Znači da ima neki nepoznati broj znamenki n. Ok, i sada mi moramo reći koliko ima mogućih brojeva u tom rasponu. Imate li neku ideju koliko može biti brojeva? Šta mislite? Zadnja brojka, koliko može imati mogućih vrijednosti? 10, bilo koji broj od 0 do 9. Ova brojka nakon toga opet može imati 10 vrijednosti. 10, 10, 10, 10, 10. Znači svaka znamenka može imati 10 mogućih vrijednosti. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je 10 vrijednosti. Koliko mogućih znamenka ima prva brojka? Slušam odgovore vaše, napišite. Hm? 9. Zašto 9? Zato jer ne možemo imati 0 na početku. Zašto? Jer onda to ne bi bio
n znamenkasti prirodni broj, nego bi imao n minus 1 znamenke. Znači 9. I kako to zapišemo? Moguća kombinacija se u biti množi. 9 puta 10 puta 10 puta 10 i tako n puta. I onda će rješenje biti 9 puta 10 na n minus 1. Zašto n minus 1? Jer od n znamenke prva znamenka je zauzeta, preostaje nam n minus 1 znamenke. Pustit ću opet, ako imate neko pitanje, i ovaj komentar je bio u redu, znači ako imate neko pitanje, recite. To trebamo probati, zato je bolje da obično za kombinatoriku bude malo diskusija intenzivnija, ali s obzirom da je tako kako je, evo moramo se snaći. Znači, vaša pitanja. Probajte sami izračunati koliko ima n znamenkastih prirodnih brojeva u bazi 8. Znači, isti ovaj zadatak u bazi 8. Koje su moguće vrijednosti znamenki u bazi 8? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači, isti ovaj zadatak probate riješiti u bazi 8. Daću vam 2 do 3 minute, je veoma, ajmo reći, jednostavan, pa ćemo vidjeti dalje. Ok, dobili smo jedno rješenje. Neću sad reći da je točno ni krivo, nego da neki drugi probaj samostalno riješiti. Koliko? Ako imamo 8, svaki broj može imati osim 8 vrijednosti, osim prvog, koji mora imati 7 jer 0 ne može biti vrijednost, i onda je rješenje 7 puta 8 na n minus 1. Sljedeći zadatak. Koliko ima, znači ovo ovdje, n znamenkastih prirodnih brojeva, okay. Koji u sebi sadrže znamenku 2. Vama na razmišljenje kraće, pa ćemo proanalizirati. Možete, ako ne znate mi napisati formulu, napišite riječima što mislite kako bi došli do toga. Ok, Paola da ovaj primjer. Znači, ja ću vam sada na riječima napisati. To su u biti šta? Kada bi išli gledati redom, da li neki broj sadrži 2, dobili bi jako puno mogućih kombinacija. Jako puno, jer 2 može biti na bilo kojem mjestu, može se ponavljati, može se ponavljati jednom, dva put, više puta i tako dalje.
Ono kako mi to možemo izračunati je svi brojevi minus oni koji nemaju 2. Jer ćemo puno lakše odrediti sve brojeve smo već odredili, jel tako? To je 9 puta 10 n na minus 1, to je ovo. Međutim, oni koji nemaju dvojku, njih ćemo malo lakše odrediti. Kako? Pa. Da mislimo da je ovaj znamenki. Kako bi odredili one brojeve koji nemaju dvojku? Ajmo. Šta mislite? Razmišljamo jako slično kao u prvom zadatku, moramo odrediti one brojeve koje nemaju 2 u sebi. Koliko ima moguće i zadnjih pozicija ovdje? Koliko je moguće u zadnjoj znamenki? Tako, 10 znamenki je bilo moguće u startu, to bi pokrilo sve brojeve. Ajde da vidimo nešto pišete pa kad napišete. Juranović kaže na prvom mjestu 8, na ostalim 9. Ima neko drugi nešto da napišeš. Kad Buršić napiše, ćemo to prvo proanalizirati. Šta? Oni koji nemaju 2, zadnji broj može imati bilo koju vrijednost osim 2, to je 9 mogućih vrijednosti. Isto tako vrijedi za svaki broj, osim za prvi koji ne može biti 0 i 2. I to će biti 8 puta 9 n na minus 1. I onda ukupno rješenje ovoga, 9 puta 10 na n minus 1 minus 8 puta 9 n na minus 1. Evo ga. To je naše rješenje. Brišem. Zadatak sljedeći, registracijske oznake. Znači, registracijske oznake se sastoje od tri broja i dva slova. Koliko mogućih kombinacija registracija imamo. Ok. Stavimo prvu, recimo kao nas. Imamo li tu još. Ok, imamo 1, 2, 3. Ok. Koliko mogućih registarskih oznaka imamo, šta mislite? Koliko imamo slova koje možemo staviti na registracijsku oznaku? Šta kažete? Ok, kaže 30 na kvadrat puta 10 na treću. Dobro, samo ovo je dobro, zadatak možda nije dobro definiran. U praksi možemo izbaciti, na našim registracijama nemamo č, č, dž, dž, nj, lj,
Ž, Š, 2, 4, 6, 8 slova smo maknuli. Samim time alfabet nam se spušta na 22 slova. Ok? Znači ovdje imamo 22, da ste napisali u zadatku da nam zadnje 30 ne bi vam uzelo za zlo, jer nije zadatak dobro definiran, u redu. I još samo jedna napomena. Ovdje u principu ne počinjemo s nulom, ali ok, ajmo staviti da možemo početi s nulom. 10, 10, 10 i rješenje dođe 10 na treću puta 22 na kvadrat. Jer bilo koja pozicija može doći ovdje, znači bilo koje slovo, bilo koje broje i te kombinacije se množe. Probajte sami izračunati broj mogućih kombinacija registracijskih oznaka ako imamo 4 brojke i jedno slovo. Ok. Puta 22. Znači da, to će biti rješenje. Ovdje možemo 22. I to je to, 10 na četvrtu puta 22. Ok, idemo dalje. 10 učenika upisuje se u prvi razred. Na koliko načina ih možemo smjestiti u tri grupe. Razmislite, probajmo odgovoriti. Znači 10 učenika upisujemo u 3 prva razreda. Na koliko načina možemo te učenike raspodijeliti, sve moguće kombinacije. Nemamo nikakva ograničenja. Nisu faktorirali. Znači samo probajte si vizualizirati zadatak. Di mogu ići učenici? Svi učenici mogu ići u istu grupu. Ok? Kaže kolega Buršić, 3 na 10-u, još ćemo se strpiti minutu do dvije da razmisle i ostali, pa ćemo proanalizirati.
10 puta 3, ok, ajmo to probati vizualizirati. Znači, damo im neki redni broj. Prvog možemo smjestiti na tri načina, je li tako? Drugog, isto na tri načina. Trećeg, na tri načina. Četvrtog, na tri načina. Petog, na tri načina. Šestog, na tri načina. Sedmog, na tri načina. Osmog, na tri načina. Devetog i desetog, isto tako. I kada se ovo pomnožimo, dobijemo 3 na 10. Ako nema nekih pitanja, idemo dalje. Molim vas pitanja na Slack, ovdje ne vidim baš dobro pitanje vaša na ovom Google Meetu. Sada ćemo uključiti nešto staro što smo radili sa skupovima. Pa evo vam primjer jedan. Imate A1 i A2. Čemu će biti jednak A1 unija A2? Koliko brojeva, to jest koliko nekih članova. Naprimjer, primjeri klasični su, ne znam, 5 učenika uči engleski, 6 učenika uči španjolski, 3 učenika uče engleski i španjolski, koliko ima sve skupa učenika? Mi u tom slučaju A1 možemo zamisliti kao neki skup učenika koji uče engleski, A2 kao skup učenika koji uči španjolski. I imamo još nešto što je njihov presjek. A sad ćemo pogledati, znači ovo možemo raspisati kao A1 plus A2 minus A1 presjek A2. Zašto? Jer pogledajte same površine. A1 plus A2 i sada nam se ovaj dio u sredini poduplo. I ako oduzmemo jedan taj dio, dobijemo A1 unija A2. Da li vidite, da li razumijete to iz slike? Znači da je A1 unija A2 jednako A1 plus A2 minus A1 presjek A2 ovdje u sredini. Jer se taj dio u sredini već dva puta uključio, jedan preko A1, drugi put preko A2. A nama treba samo jedan taj dio u sredini i onda ga moramo oduzeti jednom. Da li razumijete ovo što sam napravio? Da, ne, netko, javite se, molim vas. Ok, sada pogledajte, kada mi odlučimo to napraviti sa 3. To će biti šta? A1 unija A2 unija A3 je jednako A1 plus A2 plus A3, to je jasno. I sada moramo oduzeti, je tako? Ovaj presjek i ovaj presjek, znači minus A1 presjek A2 minus A1 presjek A3 minus A2 presjek A3 i još nam preostaje, ako smo tri puta to oduzeli, onda ovaj dio ovdje unutra nismo uopće pokrili, ovaj, mali, onda nismo, jer njega smo imali tri puta smo ga oduzeli.
Znači, tri puta je ušao u jednadžbu kao dio A1, A2 i A3 i tri puta smo ga oduzeli kroz ovo. I onda ga moramo još jednom dodati. Evo formule kada imamo konačno prebrojavanje od tri skupa. Da li vam je ovo jasno? Ovo kad si nacrtajte, ako vam nije jasno, probajte si baš bojati pa ćete vidjeti da ste si tri puta maknuli ovaj srednji dio i da ga onda morate dodati. Idemo riješiti dva primjera s ovim. Znači, prvi zadatak. Koliko ima prirodnih brojeva koji su manji ili jednaki 100? I dijeljivi s 3, 5 ili 7. Znači šta? Dijeljivi sa 3, 5 ili 7 u biti. Ako mi, šta je to? To je ovo. Znači da je broj ili dijeljiv s 3, ili dijeljiv s 5, ili dijeljiv sa 7. I sad idemo to normalizirati, znači A1 dijeljivi s 3, A2 dijeljivi s 5 i A3 dijeljivi sa 7. Koliko ima brojeva koje zadovoljavaju A1? Da su dijeljivi sa 3, a da su manji od 100. Šta kažete? Koliko ih ima? 33, tako je. 100 podijelimo sa 3, jer smo krenuli od 1, pa nema straha da je prvi broj neki koji možda je ili nije. Imamo i 33, 100 podijeljeno sa 3 je 33, ovaj višak nam 100 u biti nije dijeljiv i to je to. Koliko ih ima dijeljivih sa 5? To je 20. 100 podijeljeno sa 5, 20. Dijeljivih sa 7, 100 podijeljeno sa 7, 1 i 20 podijeljeno sa 7 je 2. Pardon, 100 podijeljeno sa 7, evo zapisam. 30 podijeljeno sa 7, znači 14. Sto kroz 3, ovo je oznaka za cijelobrojno rješenje. Ok, a sada moramo ići dalje. A1 presjek A2, šta bi bio A1 presjek A2? S kojim brojem moramo provjeriti da li dijeli u tom slučaju?
Sa 3 i sa 5, tako je. Koji su brojevi, ako je broj dijeljiv sa 3 i sa 5, pošto su ta dva broja prosta, znači da je broj dijeljiv sa 15. 100 kroz 15, to će biti jednako 6. Da je broj dijeljiv sa 3 i sa 7, znači da je broj dijeljiv sa 21. 100 podijeljeno sa 31, 4 takva broja. I zadnje. Dijeljuju sa 5 i sa 7, znači da dijeljuju sa 35, jer su opet dva prosta broja, 100 podijeljeno sa 35, 2. Ok, taj dio smo riješili. I zadnji dio. Da je broj dijeljiv sa 3, sa 5 i sa 7, što znači da je broj dijeljiv sa 3, sa 5 i sa 7, s kojim brojem mora biti dijeljiv? Koji je to broj? Pošto su sva tri broja prosta, 3 puta 5 je 15, puta 7 je 105. 100 sa 105 nema, 0, nema tih broja. Ne postoji broj manji od 100 koji je dijeljiv sa 3, 5 i 7. I kada to sada odlučimo zapisati kao rješenje, zbrojimo ove, 33 plus 20 plus 14 minus 6 minus 4 minus 2, 14 minus 12 je 2, 33 plus 20 je 53, plus 2, 55. I to je to. Koliko imam prirodnih broja manjih od 100 koji su dijeljivi sa 3, 5 ili 7? 55. To je moje rješenje. Sljedeći primjer. Kaže, koliko ima brojeva između 1 i 100, znači 1 do 100, koji nisu dijeljivi ni s 2, ni s 3, ni s 5. I sada šta? Kada bi to odlučili zapisati, to bi bilo šta? Nije dijeljivo s 2 i nije dijeljivo s 3 i nije dijeljivo s 5. Ako je naravno A1 dijeljivo s 2, A2 dijeljivo s 3 i A3 dijeljivo s 5. Imate li neki predlog kako bi ovo riješili? Negiramo i uzmemo 100 tako. Pogledajte ovo. Ako negiramo ovo, šta dobijemo po primjeru? Ne idemo Robinovo pravilo na logici sudova, ali u principu to je to. Ako negiramo ovaj izraz, dobit ćemo A1 unija 2 unija A3. I šta? A svih 100 brojeva se sastoji od brojeva koji nisu dijeljivi ni s 2, ni s 3, ni s 5 i svih preostalih brojeva. Te preostale brojeve možemo ovako izračunati. Znači, probajte izračunati ovo, to znate kako ćete izračunati, onda 100 minus A1 unija A2 unija A3 i jednako ovdje A1
Evo ga. Probajte sami izračunati taj primjer, imate jedno 5 minuta vremena, pa ćemo proanalizirati koje je rješenje, idemo dalje. Kako vam ide ovo, da li razumijete što treba napraviti? Znači moramo izračunati u ovom zadatku, samo radimo, oduzimamo od ukupnog zbog ovoga što smo pokazali, a ovaj dio u biti rješavanje zadatka pokaže da broj bude djeljiv ili sa 2, ili sa 3, ili sa 5. Ok, pustit ću još 2 minute. To je počet ću rješavati. A1 dijelimo s 2 od prvih 100 kruga, to je 50. Dijelimo s 3, to je 33 kruga. Dijelimo sa 5, to smo rekli da je 20 kruga. Dijelim sa 2 i 3, znači da dijelim sa 6, 100 podijeljeno sa 6, 16. Dijeljiv sa 2 i 5 znači da dijeljiv sa 10, 100
100 podijeljeno sa 10, 10. Dijeljenje sa 3 i sa 5. Znači, dijeljenje sa 15, 100 podijeljeno sa 15 je 6. I zadnje dijeljenje sa 2, 3 i 5, znači da dijeljenje sa 30. Tri takva broja. Zbrojimo ove, oduzmimo ove, zbrojimo ove, 50 plus 33 plus 20, to je 103, minus 16, minus 10, minus 26, minus 6, minus 32, plus 3. 103 minus, samo malo, jer sam dobro, 2 i 3, 16, 2 i 5, 10, 3 i 5, 6, i 5 i 15, 30, ok, 83, 20, 93, 96, da, 74. I onda koliko ima ovih brojeva? 100 minus 74, to je 26. Ok, idemo dalje. Sad ćemo se malo još pozabaviti par primjera. Faktorijelima i operacijom povrh. Znači šta? Na primjer, 4 faktorijela, to je 4 puta 3 puta 2 puta 1. 5 faktorijela je 5 puta 4 faktorijela. N faktorijela je n puta n minus 1 puta n minus 2 puta 3 puta 2 puta 1. Ok. N minus 1 faktorijela će biti šta? N faktorijela kroz n, jer će se n i n pokrati, dobit ćemo n minus 1 faktorijela. I imamo povrh. N povrh k je n faktorijela puta k faktorijela puta n minus k faktorijela. Od formula. I sad idemo to probati, recimo, pokazati ovo n povrh k. 10 povrh 8. Šta znači? Koliko mogući kombinacija 8 članova ima u skupu 10 članova? To kad bi morali zamisliti što je to u biti. Kako to zapišemo? 10 faktorijela puta 8 faktorijela puta 10 minus 8, to je 2 faktorijela. I sada šta? Ovo možemo zapisati kao 10 puta 9 puta 8 faktorijela, kroz 8 faktorijela puta 2 faktorijela, ovo se pokrati, dobijemo 10 puta 9 kroz 2, a u biti možemo vidjeti da ovih 10 kroz 8 možemo zapisati kao 10 povrh 8 možemo zapisati kao 10 povrh 2. Zašto? Pa po formuli je ovo 10 faktorijela puta 2 faktorijela, n minus k, 10 minus 2 je 8. Identičan izraz. Zadatak. Na koliko se načina može 6 putnika
rasporediti u autobus 15.1. I to je to, znači mi gledamo na koji način možemo rasporediti određeni broj članova unutar nekog većeg skupa. Znači veći skup 15 jedala, manji skup 6 putnika. Kako ih možemo rasporediti? I to nam kaže formula da je 15 povrat 6. Evo, zato ću 2 minute da probate sami izračunati koliko je 15 povrat 6. Koliko je 15 povrat 6? Znači po ovoj formuli 15 faktorijela plus 6 faktorijela puta 9 faktorijela. I sada primijenimo ovaj trik što smo pokazali, da je 15 faktorijela u biti 15 puta 14 puta 13 puta 12 puta 11 puta 10 puta 9 faktorijela kroz 9 faktorijela puta 6 faktorijela. I sada to trebamo izračunati. Ovo će biti 6 puta 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. A gore imamo 15 puta 14 puta 13 puta 12 puta 11 puta 10. I sad pokratimo 5 i 2 plus 10, 4 i 3 sa 12. Ovdje dobijemo 2 i 5 i ovdje 1 i 7. I to je 5 puta 7 puta 13 puta 11. To možemo izračunati kako god želimo. Kako god da smo pokratili, uvijek bi dobili isto rješenje. Da li vam je ovo jasno, ima nekih pitanja vezano za povrh? Slušam vas uglavnom. Ako ima nekih pitanja vezano za ovo povrh. Znači šta radimo sa povrh? Biramo... uzimamo određenu količinu članova iz nekog većeg podskupa. Koliko ima podskupova nekog skupa, to je u biti definirano sa ovim povrhom. Idemo dalje. Sljedeća zadatka kaže koliko ima 8 članih. Koliko ima 8 članih podskupova 10 članov skupa. I rješenje toga je 10 povrh 8. To će biti šta? 10 faktorijela kroz 8 faktorijela puta 2 faktorijela. Ovo će biti 10 puta 9 puta 8 faktorijela, kroz 8 faktorijela puta 2 faktorijela, tu
10 puta 9 plus 2, 45. Za vas zadatak, koliko ima mogućih kombinacija u lotu? 6 od 45. Koliko imamo mogućih kombinacija? Probajte, dajem vam 3 minute pa ćemo to riješiti. Ok, još minutu ćemo pustiti. Znači, to će biti 45 povrh 6. To će biti 45 faktorijela puta 6, faktorijela puta 39, faktorijela 45 puta 44 puta 43 puta 42. Okay. I sada ovaj broj podijeli sa 6 faktorijela i dobijemo ovo što je kolega Buršić napisao. Da li je to jasno, ima nekih pitanja? Ok, imat ćemo sada jedan malo kompliciraniji zadatak s kojim ćemo završiti današnje vježbe. Ja ću vam proslijediti snimku i dodat ću vam, možda još imamo od lani, mislim da sam lani imao dvije vježbe iz kombinatorike, pa ću vam onda poslati i te da možete pogledati, pa me eventualno možete konzultirati. Premda se dosta zadataka ponavlja, uzima manje više iste izbore za zadatke. Делегация. Се состоит от 7 жена и 4 мужчины. Окей. Колико има могучих комбинаций те делегации? Значи, когда каже делегация, която има 5 людей, od toga 3 žene i 2 muškarca. Razmislite malo, šta mislite, koliko ima mogućih takvih delegacija? Znači imamo zabirati između 7 žena i 4 muškaraca, moramo odabrati 5 ljudi. I uvjetovani smo time da može biti 3 žene, 2 muškarca,
da, pardon, uvjetovani smo time da moramo imati tri žene i dva muškarca. Tri žene i sedam možemo odabrati na sedam povrh tri. A dva muškarca iz četiri muškarca možemo odabrati sa četiri povrh dva. Idemo to sad izračunati. To je 7 faktorijela, 3 faktorijela, 4 faktorijela. I ovdje imamo 4 faktorijela, 2 faktorijela puta 2 faktorijela. To će biti jednako. 7 puta 6 puta 5 puta 4 faktorijela kroz 3 faktorijela puta 4 faktorijela puta 4 puta 3 puta 2 faktorijela 2 faktorijela puta 2 faktorijela 4 je 4 pokratim 7 puta 6 puta 5 kroz 3 puta 2 i ovdje imam pomnoženo još sa 4 puta 3 puta 2 7 puta 5 je 35, 35 puta 6, 210. B, 5 ljudi, barem 2 žene. Šta znači ovo barem dvije žene? Znači možemo imati, kada razmislimo šta bi značilo barem dvije žene, značilo bi da možemo imati kombinaciju sa dvije žene i tri muškarca, sa tri žene i dva muškarca, sa četiri žene i jednim muškarcem i sa pet žena i nijednim muškarcem. Moramo svaki taj član zapisati i onda ih zajedno zbrojiti jer su različiti. Znači, barem dvije žene, ajmo kombinacija prva, dvije žene, tri muškarca, to je 7 povrh 2 puta 5 povrh 3, plus kombinacija 3 žene, 2 muškarca, plus kombinacija 4 žene i 1 muškarac, plus 5 povrh 5, to će biti jednako 1, to je samo jedna kombinacija. Probajte riješiti ovo sve. Znači što je ovo? Ovo će biti bit, i to možete znati, 7 puta 6 plus 2 puta 1. Jer kad pogledate, to se uvijek možemo dva člana od gore prema dolje, a dva od dolje prema gore. Ovdje, pošto je 5 povrh 3, što je 5 povrh 2, to je 5 puta 4 kroz 2. Plus 7 puta 6 puta 5 kroz 3 puta 2 puta 1 puta 5 puta 4 plus 2, plus 7 povrh 4 isto što je 7 povrh 3, 5 povrh 1 to je 5, i ovo je 7 povrh 2, evo ga. 7 puta 6 puta 5, 42 puta 5, 210, plus 6, 1 i 2,
7 puta 5 puta 10, to je 350. Vidim sam da vas je dobro. Jesam, 10 puta 35. Ok. Ovdje 6 i 6 se krati, 5 puta 5, 25 puta 7, 175. I zadnji je 7 puta 3, 31. Zbrojimo. 0 plus 0 plus 5 plus 1, to je 6. 2 plus 7, 9 plus 5, 14 plus 1, 15, pamtim 1. 2 plus 3 plus 1 je 6, plus 1 je 7. Evo. I zadnji zadatak. Kaže, bilo koji broj ljudi jednak broj muškaraca i žena. Znači šta možemo odabrati? Imat ćemo 4 slučaja. Prvi slučaj ako kaže imamo jednak broj muškaraca i žena, jedna žena i jedan muškarac, plus dvije žene i dva muškarca, plus tri žene i tri muškarca, plus četiri žene i četiri muškarca. Ne možemo imati delegaciju sa 10 članova, nemamo 5 muškaraca za birat. Možete li mi raspisati koje je rješenje od ovoga? Ili barem mi dajte jedan primjer. Kako možemo odabrati recimo jednu ženu i jednog muškarca? Daću vam 2 minute da razmislite pa ću riješiti ovaj zadatak. Znači, isti broj muškaraca i žena. Ajmo. Jedan muškarac, jedna žena, to je 7.1 puta 4.1. Plus 2 muškarca i 2 žene. Od 7 žena zabra 2. Od 4 muškarca zabra 2 muškarca. Plus 4.4, to je 1. Samo na jedan način možemo odabrati 4 čovjeka iz... Ok, to je 7 puta 4 plus 7 puta 6 kroz 2 puta 4 puta 3 kroz 2 plus 7 puta 6 puta 5 kroz 6. 4 povrh 3 isto što je 4 povrh 1 i ovdje imamo 7 puta 6 puta 5 kroz 6. Dakle, ovo, prisjetite se formule. Znači, n povrh k
je isto što i n kroz n minus k. Znači 10 sa 2 je isto, 10 povrh 12 je isto što je 10 povrh 8. Ok, kratimo, dobijemo. ...28 plus 7 puta 6, 42 puta 3, to je 126. Plus 7 puta 5 je 35 puta 4. 35 puta 4 je 140. Plus 35. Zbrojim, 8 plus 6, 14 plus 5, 19, pamtim 1. 2 plus 2 plus 4, to je 8, plus 3 je 11, plus 1 je 2, dalje 1, 339. Da li je sve jasno? Ili pak ništa nije jasno? Imate li bilo kakav komentar na ovo danas? Ako nemate nikakvih komentara, kasnije večeras će biti snimka na internetu i onda ćemo sve, poslije ću vam tu snimku, znači možete pogledati, profesor će vas dalje obavijestiti o kolokviju i o svemu ostalome. Ako nema nikakvih pitanja, to je to za danas. Ako se možda nešto fulo moguće, nije uopće nemoguće da se nešto fulo u računanju. Ulazi li kombinatorika u kolokviju? Ja mislim da da, ali nemojte me držati za to. Sve vezano za kolokviju, informacije kod profesora. Pošto je on ga je definirao i kad će biti, šta će biti u njemu. Pa bolje se njemu javite. Ok, ako je to, lijep pozdrav za danas.